galeriji događanja predstavljamo Luciju Ostrogović, autoricu izložbe pod nazivom Krajolik čitanje nje. Lucija u svom radu za galeriju donosi priču o prostoru, o procesima njegovog kreiranja, o međudjelovanju nas i prostora, o vrijednosti koje prostoru upisujemo, te različitim perspektivama gledanja na prostor, a sve to kroz reference na naselje Vrbnik na otoku Krku na kojem je odrasla. Lucija, za početak nekako da te pitam, ključno obilježje kako tvojih ranijih dijela, tako i ovog dijela je etnografski pristup, koji zapravo proizlazi iz tvog obrazovnog puta. Možeš li nam reći malo više o tome i o samoj metodologiji kojom pristupaš rad? Pa ja sam nekako, studirajući etnologiju i antropologiju, bilo mi je zanimljivo i ono što mi je nekako najviše otvorilo studij etnologije i antropologije, taj neki proces odučavanja i pristup svakodnevici kao nekoj mreži značenja. Bilo mi je jako zanimljivo na koji način neke fragmente iz razgovora u kojima sudjelujemo sa obitelji i prijateljima, neke fragmente kad prolazimo ulicom i načujemo neki razgovor, geste, pokrete, možemo početi čitati na koji način nam oni mogu postati neke polazišne točke u našim istraživanjima. I to mi je nekako otvorilo cijelu jednu sferu opće otkud početi s istraživanjima i kako nekako ih nastavljati mrežiti. A nekako tokom studija mi je bilo zanimljivo i najviše sam se nekako pred kraj počela baviti baš pitanjem metodologije. Promišljati etnografiju kao neki sukreativni proces. Počela sam se nekako igrati s nekim eksperimentalnim formatima, razmišljati o vizualnom i kao etnografiji, kao etnografija, vizualno u etnografiji. I bilo mi je zanimljivo promišljati na koji način možemo etnografiju razmišljati kao neki format koji nam omogućava da etnologiju i antropologiju nekako omekšamo i izvučemo možda iz tog nekog akademskog mjehurića u kojoj često onda ostaju neki formati kao što su tekst i slično. I nekako sam onda postepeno upoznala sam neke ljude koji su studirali nove medije i činilo mi se nekako jako zanimljivom pristup na novim medijima koji baš spaja i taj praktični i teorijski dio. I učinilo mi se to kao neki logični smjer i nastavak na temelju nekih tema koje su mene zanimale. Vidjela sam da to nekako mogu nastaviti i onda komponira ta dva pristupa i vidjeti gdje me to nekako dalje onda može od. Ovaj rad za galeriju događanja je zapravo nastavak istraživanja koje si započela u sklopu diplomskog rada na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Pa je li možeš reći koja je bila tvoja motivacija za bavljanje ovom temom, te zapravo koji su nekakvi novi segmenti koje si inkorporirala, te zapravo neki još dodatak? Gdje su išli ti smjerovi istraživanja još? Pa motivacija mi je bila baš te neke ubrzane promjene, prateći nekako Vrbnika kako se on sve više počeo mijenjati. Ta neka neprestana izgradnja koja stalno eksponencionalno raste i nekako promišljati na koji način to stvarno utječe i manifestira se u svakodnevici i kako smo mi onda sa svojim nekim ulogama i perspektivama u to upleteni. Meni je to posebno bilo zanimljivo i važno jer i radim već godinama u turističkoj agenciji, pa sam nekako i tu imam to neku različite perspektive i uloge koje mogu iščitati. I neka prvotna motivacija mi je bila da zapravo započnem razgovor o toj temi. Tako da smo nekako krenula sam s tim i nisam još znala nekako u kojem će smjeru to ići. Radila sam diplomski sa mentoricom Andrejom Kulunčić. I stvarno smo u procesu nekako kroz različite faze i formate su se otvarali različiti smjerovi, a ja sam se nekako onda zastavila na toj slici tog morskog pjeska koji mi je nekako bio kroz različite neke razine zanimljiv i zanimljiv taj neki ulazak u zidove i u strukture i promišljanje na koji način onda upisujemo znanje u krajolik i obrnuto. Tako da mi je nekako to bio neki put za dalje. Bilo mi je nakon diplomskog važno nastaviti se baviti temom i vidjeti kroz koje formate dalje mogu nastaviti istraživanje.
Tako da sam nakon diplome nekako odlučila za izložbu u galeriji događanja vidjeti neke nove segmente koje mogu uključiti. Tu mi je posebno nekako bio zanimljiv taj dio sa nadvojima u zidovima i promišljenju prostora, odnosno organizacije prostora, na koji način već u gradnji razmišljamo da se prostor može mijenjati. Dakle, u sobu već dajemo instalacije za kuhinju, jer soba može postati studio, može postati apartman, može postati čitav neki zasebni stan, i kako se već sva ta neka znanja onda upisuju i možemo ih tu iščitati. Sam nekako taj dio onda pokušala dovesti u odnos sa nekim drugim segmentima koji već jesu bili, ali te neke dodirne točke između njih koje su se sad nekako otvorile u ovom postavu su mi otvorile neke nove smjerove koji su mi bili zanimljivi. Zapravo si već i načela moje zadnje pitanje. Da li bi nam mogla još malo pojasniti zašto naziv izložbe Krajolik čitanje nije? Pa meni je zapravo, kad sam razmišljala o izložbi, o postavu i nekako se opet vratila u proces, bilo zanimljivo vidjeti na koji način neke pristupe koje koristim u tekstu, pošto mi je u diplomskom radu i tekst bio važan element, mogu nekako primijeniti ili vidjeti na koji način takve pristupe primijeniti u prostoru, pošto tekst je neki medij u kojem se puno više snalazim i nekako sam u njemu upoštenija, a prostor još uvijek je nešto gdje se još snalazim i novi im je neki medij. Tako da mi je bilo zanimljivo ono što u tekstu, kako se poigravam s narativima, dakle, koje pletem i s mamom i s bakom i s nekom autoetnografskom perspektivom. I nekako mi se čini da se u tekstu možda ne opterećujem toliko, gdje prestaje neki dokumentarni dio, gdje to ide u imaginaciju ili neku spekulaciju, i na koji način onda te uloge i kako nekako se poigravam tim prvim i trećim licem, nekako sam jako prisutna, onda si dozvoljavam neku distancu, na koji način to mogu pokušati vidjeti u prostoru. Tako da to je bio zapravo neki metodološki možda više pristup za prostor. Hvala ti, Lucija. Evo, svakako vas pozivam da posjetite Lucijinu izložbu i istražite način na koji se dotiče relevantne društvene teme apartmanizacije. Izložba je otvorena od 1. ožujka do 22. ožujka 2024. godine, a radno vrijeme galerije je od ponedjeljka do petka od 10 do 21 sat, te subotom od 10 do 14.